Naši klijenti nam često kažu kako je njihova nekretnina 1/1. Idemo vidjeti što to točno znači. Pozdrav svima, ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica. Danas ćemo govoriti o tome što to točno znači kad je netko vlasnik 1/1. Ostanite s nama do kraja. Mnogi misle da ako kažu da je nekretnina 1/1, da to znači da je apsolutno sve u redu. Međutim, taj 1/1 se odnosi samo na vlasništvo. Kad kažemo da je sve u redu, vjerojatno već znamo iz prijašnjih videa, mora se tu dokazati i legalitet i puno toga. Međutim, ova brojka 1/1 odnosi se samo na vlasništvo. Nedavno su nam u ured navratili klijenti jedan bračni par koji su baš tim riječima počeli govoriti kako je s njihovom nekretninom apsolutno sve u redu jer su vlasnici 1/1. Međutim, kako smo mi to počeli provjeravati, ustanovili smo odmah da su vlasnici, znači svaki supružnik je vlasnik za 1/2. Ne možemo reći da je 1/1 kad je 1/2, razumijete? Znači, dva su vlasnika jedne nekretnine. To nije nikakav problem, može ih biti i više. Važno je da su oba dvoje složni i suglasni za prodaju. Znači, apsolutno je sve u redu, samo se ne može reći da je vlasništvo 1/1. Mislim da nije loše da to malo objasnimo. Idemo vidjeti što točno znači taj razlomak 1/1. Znači, ako imamo jednu nekretninu, neki stan ili kuću, a s druge strane imamo jednu osobu, jednog vlasnika koji ne dijeli tu nekretninu ni sa kim drugim. To znači da ta jedna osoba ima potpuno vlasništvo nad jednom nekretninom. Znači, jedna osoba, jedan vlasnik. 1/1. Razlomak 1/1 predstavlja jednu cjelinu, 100% nečega. Znači, u ovom slučaju 1/1 predstavlja potpuno vlasništvo jedne osobe nad jednom cijelom nekretninom. To znači da je ta osoba jedini vlasnik i da ima ekskluzivno pravo odlučivanja, korištenja i raspolaganja tom nekretninom. Također, ta osoba može odlučivati o toj svojoj nekretnini kako god želi. Može ju koristiti na način da živi u njoj, može ju renovirati, može ju iznajmiti, a može ju i prodati. Nitko drugi nema pravo odlučivati o toj nekretnini osim tog jednog vlasnika. Što se događa ako nekretnina ima 3 vlasnika? To u stvari znači da je vlasništvo nekretnine podijeljeno između 3 osobe i da svaka osoba ima udio u vlasništvu te zajedničke nekretnine. U tom slučaju bi u ZK izvatku pisalo da je svaka od te 3 osobe vlasnik za 1/3, pod uvjetom da su svi udjeli jednaki. To znači da svaka od te 3 osobe ima 1/3 udjela u toj nekretnini. Matematički gledano, znači svi ti udjeli trebaju u zbroju biti 1/1. Znači 3 puta po 1/3 iznosi 3/3 i to je u stvari 1/1. Treba još napomenuti da u ovom primjeru svaki vlasnik posjeduje idealni dio nekretnine. Taj idealni dio nekretnine to je jedan pravni pojam koji se koristi kada ima više vlasnika koji dijele zajedničku nekretninu, a kada nije fizički točno navedeno koji točno dio pripada kome. Naravno da nije nikakav problem ako postoje 3 vlasnika na nekretnini. To samo znači da kad dođe do prodaje, da će svaki od ta 3 vlasnika morati doći potpisati ugovor o kupoprodaji kod javnog bilježnika, a dobiveni novac će se u tom slučaju podijeliti na 3 jednaka dijela.
Iz ovakvog primjera i ovakvog slučaja treba reći da ako osoba koja je vlasnik za 1/3 želi prodati nekretninu, neće to moći bez suglasnosti druge dvije osobe. Isto tako, ako dvoje ljudi žele prodati nekretninu, a samo jedna to koči i ne želi prodati, nažalost, nekretnina se neće moći prodati. Što se prodaje tiče, sve isto vrijedi za 2 suvlasnika, za 5 ili bilo koliko više od 1. Kada dođe do kupoprodaje, tada treba organizirati da svaka osoba koja je vlasnik treba doći osobno na potpis kupoprodajnog ugovora kod javnog bilježnika. U praksi se često zna dogoditi da jedna osoba živi u jednom gradu, druga u drugom, treća u nekoj drugoj državi, tako da to sve treba dobro organizirati. Ne bi bilo loše da možda jedna osoba drugoj da punomoć da se to sve odradi brže i jednostavnije. I da zaključimo, u svijetu nekretnina imati vlasništvo 1/1 smatra se nekakvim zlatnim standardom zbog jednostavnosti prodaje. Mada, možemo reći i čuli smo iz primjera, da suvlasništvo više osoba također nije nikakav problem za prodaju ako su svi suglasni. I da se samo kratko vratimo na naš bračni par sa početka priče. Znači, oni su bili vlasnici svaki za 1/2 i nije se samo moglo reći da je vlasništvo 1/1. Međutim, oni su uredno nama dali stan u prodaju, obadvoje su bili suglasni, mi smo nekretninu preuzeli u prodaju, oglašavali, dovodili kupce i nakon kratkog vremena brzo i prodali. Ako i vi želite vašu nekretninu prodati preko agencije Alfa Nekretnine, svakako se javite.